Val hladnog vremena pogodio je cijelu Hrvatsku, pa tako i Istru. Najhladnija lokacija koju je Istramet zabilježio bila je na Pazištini u Ivolima. Na standardna 2 metra vrijednost je pala na -14,6. Valja naglasiti kako se na 5 cm od tla vrijednost snizila na -15. Njihove agrometeorološke postaje u Žužićima i Finidi na Tinjaštini zabilježile su najnižu temperaturu 11. siječnja kada je vrijednost pala nešto više od -10. 5 cm od tla vrijednost se snizila na -15. Maslina kao mediteranska kultura i Istra kao najsjevernije uzgojno područje svake godine su na neki način pod utjecajem rizika od niskih zimskih temperatura. Tako i ove zime na uzgojnim područjima temperature su bile do -10 stupnjeva, što je granična temperatura gdje se mogu očekivati neke štete. Procjenjujemo da neće biti većih šteta, međutim lokalno s obzirom na uzgojno područje, znači u nekim mikrokotlinama ili mikrolokacijama može doći do eventualnog oštećenja maslina. Pa na primjer recimo kod nasada koji su u punom rodu može doći do stradanja lišća ili do stradanja jednogodišnjih grančica. S druge strane kod nasada koji su mladi nasadi, zavisno od starosti, recimo od 1. godine do 3. godine nasad, može doći do jačih oštećenja s obzirom da su i ta stabla ili te sadnice jače rasle u jesenskom periodu, pa su iz toga osjetljivije na niže zimske temperature. Ovdje u južnom dijelu Istre vidimo već primjera da je došlo do određenog oštećenja lisne površine na sortama koje su prošle godine, dakle bile opterećene visokim urodima, odnosno nešto su osjetljivije na niske zimske temperature, kao što je sorta Karbonaca. Kod nje je došlo do određenog oštećenja postotka lisne površine, što naravno nije zabrinjavajuće. Kod mladih nasada stradale su vršne grančice, a na nekim područjima koje su u rubnom uzgojnom području u Istri moguća su i veća oštećenja. Za one prave rezultate znaćemo tek na proljeće kada krene vegetacija. Ono što je za maslinare važno sad u ovoj situaciji je da obrate pozornost, znači u ovoj narodnoj vegetaciji, na rezidbu koja, ukoliko primijete određena suha lišća ili eventualno suhe grančice, naravno to odstrane, povećaju rezidbu znači, za 10 do 15 ili 20%, da bi maslina znači, mogla u narednoj vegetaciji više izbacivati izbojke, koje onda treba naravno u dobroj mjeri održavati s obzirom na moguću zarazu bolesti i štetnika, tako da se biljka što je moguće više ove godine oporavi što od prošlogodišnjeg uroda, visokog uroda, što od eventualnih šteta ove godine lisne mase od niskih zimskih temperatura. Zaštita masline je nezgodna zbog velikih površina. Ono što bi se eventualno moglo napraviti je tretiranje bakrenim preparatima prije početka niskih temperatura da bi se biljka što bolje pripremila. Ako je biljka u dobroj kondiciji, dakle ukoliko redovito vršimo pravilnu ishranu, ne preopterećujemo urodom stablo masline i redovito održavamo zdravu lisnu masu, znači da ne dolazi do pojave bolesti na maslini, ona će tim više biti otpornija na niske zimske temperature. Naravno, kad govorimo o ishrani, važno je ne pretjerivati dušičnim gnojivima da ne bi ona došla u zimu sa na neki način jačom vegetacijom. Hladni val koji je nastupio u Istri tijekom proteklih dana ne bi trebao naštetiti vinovoj lozi i ne očekujemo neke štete u vinogradima, jer temperature ipak nisu bile spuštene ispod onog kritičnog praga od nekih -15, -18 stupnjeva koji može štetiti lozi. U nekim vinogradarskim regijama u svijetu štete od niskih temperatura tijekom zime su relativno učestale, dok u Istri to nije slučaj. U Istri su to vrlo izdvojeni, vrlo rijetki slučajevi koji se jako rijetko događaju. Eto, očekujemo da ove godine neće biti šteta po tom pitanju. Povrćarima je velike štete nanijela bura koja je oštetila plastenike. Da, znači prošlotjedna bura koja je puhala i 100 km/h, možda je malo više, nanijela je određene štete na nekim dijelovima naših plastenika. Što se može vidjeti tu iza nas, recimo na ovom plasteniku nema kompletnog jednog krova koji je veličine 1000 i nekih 50 kvadrata. Cijena otprilike jednog kvadratnog metra jednog najlona za plastenike je oko 6-6,5 kuna.
To je cijena jednog kvadrata. Sad recimo ovdje ima 1000 kvadrata, otprilike sam najlon je oko 6500 kuna. To je šteta. Sad imamo i na drugim krovovima, ali na ovome baš očito lijepo se vidi da je svog je bura dignula, ne? Evo, to je to. A imamo znači, male kvarove i na drugim, odnosno i na drugim plastenicima nam je odneslo neke sitnije detalje, ali kad je krov u pitanju onda se mora cijeli krov promijeniti. Znači bez obzira ako je rupa samo na jednom dijelu, to se ne može zakrpati, ne postoji način da se zakrpa jer prvi mali idući vjetar bi dignuo ponovo, ne. To se niti ne isplati raditi i gubiti vrijeme. Sreća u nesreći je ta da u tim plastenicima skoro više nema ništa jer se mi pripremamo za proljeće, što znači za pomidore, krastavce i papriku. Jedino smo imali problem gdje nam je rasadnik, gdje se grije, tu moramo reagirati brzo jer ako ne pripremimo sadnice nećemo imati u tim plastenicima šta saditi. Znači jedino nam je to ono što nam je najopasnije bilo. Ovo nije toliko opasno, odnosno tu imamo malo lufta, malo slobodnog vremena da sve to pokrpamo i počnemo saditi. Odnosno da čekamo lijepo i mirno vrijeme i da promijenimo. Bura i hladnoća donijele su neke štete na zimskim kulturama koje se proizvode tijekom zimskog perioda. Kupus, karfiol, kelj i brokulu. Na kupusu i kelju nije toliko izazvala ekstremne štete, velike štete. A na karfiolima i brokulama je. U kom smislu? U tom smislu da se oni nisu razvijali i oni su stali, odnosno stagnirali. I zbog toga je i došlo trenutno na tržištu pomanjkanje brokuli i karfiola i visoke cijene. Znači, možemo reći da krajnji potrošač je u tom smislu zakinut, pod navodnicima. Zakinut zato jer kupuje taj proizvod po malo većim cijenama nego što bi bilo da nisu bile tako niske cijene, tako niske temperature. S druge strane, primjer površina gdje se moglo ubrati, ajmo reći, 100 nečega, sad se ne može ubrati, može se ubrati 5, 10, 15. Da li će zima i dalje trajati ili neće, recimo ako dođe južno vrijeme, to se može se popraviti, odnosno može se možda pobrati nakon 15-20 dana, a ako nastavi zima, mislim da neće. Ne znam. Tako da svako zna pojedinačno kolike štete ima, da jesu štete, jesu sigurno. Štete na maslinama i vinogradima, ako ih bude, znaće se u proljeće kada krene vegetacija, a povrćari će štete zbrajati nakon popravka plastenika i završetka berbe zimskih kultura. A od hladnoće je jedna pozitivna stvar. Štetnici koji su preživjeli u plitkom tlu, niske temperature bi trebale barem djelomično uništiti.